Ok, dražene izvoli, Bog te blagoslovio i nas kroz tebe. Amen. Dobro jutro, dobro jutro Pula, dobro jutro Istra. Bog radi u Istri, jel tako i to prekovremeno jel da. Po vama, nadam se. Ok, evo ovako, dogovorili smo, neće biti puno učenja. Bože, riječ kaže, neka vas ne bude puno učitelja. Uh, podijelit ću riječ, podijelit ću svjedočanstvo. Doduše, bit će tu nekakva, nekakva temica, kampanjska molitva. Malo ću govoriti o biblijskom ostatku. Mislim da smo mi taj ostatak. Samo prije svega da vam kažem, stvarno se dobro osjećam ovdje. Hvala evo na pozivu i na povjerenju. Nekako se osjećam, kako sam doma došao. Haleluja. Lijepi ste i dobri ste. Mi Ne poznam vas mnoge, ali nekako u duhu osjećam da je ovo... Ja mislim da je ovo ja najbolje mjesto u gradu. Li je? Tamo gdje je Isus centar, tamo je centar. Je li? Tamo je dobro. Ok, dakle, govorit ću o kampanjskom molitvi, malo o tom biblijskom ostatku i tako. Ovoga, bit će tu nekakva tema, ali prije svega e, podijelit ću s vama nekoliko svjedočanstava. Uh, nešto, by the way, ovoga što si... Nisam uopće mislio o tome govoriti, ali o ovoga kad si rekao da treba izaći van, definitivno treba izaći van. Mi smo stalno svi u nekakvim svojim bunkerima. Nekako da, da se isporužimo prema svijetu, zapravo da radimo ona prva dijela, ono što je Isus radio. Tako da, ovoga. vjerujem da ste svi služili izvan svog bunkera, ali jeste. Jel ima neko da nije služio, pretpostavljam da u ovoj zajednici nema. Svi smo barem ponekad, ali opet dođu neka razdoblja kad se malo umorimo. Pa se vratimo u sigurnost, pa se onda, pa onda kupimo vola, pa gradimo kuću, pa, pa se rodi djete, pa se seliš, pa vamo, pa tamo, pa nas to nekako sve pomalo izbaci iz te nekakve, iz tog nekakvog poslanja. A ovoga, ne bi to tako trebalo biti trebali bi uvijek nekako imati svije, u, u svijesti nekako na umu što je to na što nas je gospodin zaista pozvao to je onaj veliki nalog jako dobro znate neću vas na to podsjećati. evo samo možda jedan primjer dogodio se prije tri godine tog nekakvog izlaženja bilo takvih masu situacija e, ne znam nekad smo, i ra, nekad smo i raspeti. htjeli bi služiti a ne možemo meni se nekad čini da bi mi ja dolazim iz zagreba da bi mi trebali imati nekakvu hitnu duhovnu pomoć znaš ono hitna i gore rotirka i po zagrebu ono trebaš molit za ovog, trebaš za ovog, trebaš ovog. Toliko je tih poziva i toliko je, toliko je potreba. Ljudi su u nevjerojatnim potrebama. I sad koji put si stvarno razapet, želiš služiti, znaš da trebaš služiti, ne možeš odgovoriti na sve te pozive. Međutim, ako si povezan s gospodinom, onda osluškuješ koji je to baš trenutak i koja je to baš bitka, koja je to baš situacija u koju baš ti trebaš ući. I vjerojatno neće niko ući tamo. I ako smo povezani s gospodinom, točno ćemo znati koja, to, koja je to situacija. Bilo je, bio je jedan poziv, tako, već je prošlo nekih tri godine, E, nazvala me jedna gospođa jedna žena kaže draže ja sam tebe slušala u jednoj crkvi i kupila se neku tvoju knjigu i tako i znaš ja ti imam bolesnog sina i tako ok i to je razgovor završio žena nije bila konkretna nije bila direktna nije me tražila ništa i opet me nazvala nakon možda mjesec dana i opet je rekla draže znaš mi smo se već čuli ja sam bila na jednom tom seminaru pa znaš ja ti imam bolesnog sina i sad je tu nešto počelo raditi u meni. E, počeo Duh Sveti zapravo nekako kopat po meni rovarit i ja kažem, dobro, gdje ti živiš? E, ima ljudi agresivnih, moraš doć, nešto se na tavanu događa, nešto u podrumu, hodam i nešto po kući, moraš doći, neki egzorcizam, moli to ono. Kad meni tak ljudi nastupe, evo svi koji sad gledaju, nemojte tak nastupiti, ja se vjerojatno neću odazvat. Ne. Znači, to je toliko agresivno da mene osobno to odbije, možda nekog drugog ne odbije, ali ova žena je bila toliko nekako ponizna i išla je nekako, kako bi rekao, u, u etapama i možda čak nije ni, možda čak nije ni htjela me poti. Ne znam, samo je htjela da do znanja da ima bolesnog sina. Ja kažem, ok, gdje živite, tu i tu. Rekao, ma ja bi došao kod vas, da vas malo upoznam, da se malo, da vidimo što će gospodin napraviti, da se malo pomolim za vas i tako, šta već gospodin bude dao. I sjećam se, bilo je ljeto, neko nedogađanje, šta ja znam. Ja kažem svom sinu, stari, kada želiš ići sa mnom, ako budeš išao danas sa mnom, jednu akciju postićeš apostol danas. Ja nemam pojma zašto sam ja to uopće rekao. Ne znam kak se apostol postaje, ali možda je to neki put. Ne? I sad došli mi je u kuću, ušli u stan i ovoga, odmah, odmah me privukao taj crnomanjasti, simpatični muškarac sa dubokim glasom, s jednim auto, autoritativnim glasom koji je od svoje druge i pol godine do svoje 28. godine lomio kosti 40 puta. Dakle, to je bolest krhkih kostiju, tako zvana. I to je ona meni čak rekla preko telefona. Nikad se s tim nisam susreo. U svakom slučaju, 40 puta nešto lomiti, jedva živjeti. A još usput završit uh, švedski i engleski sa, čini mi se, 5-0. Tako nešto. Znači, spoj genijalnosti, ajmo reći nekakve slabosti u tijelu. Dobro, u svakom slučaju, znači, mi smo ušli unutra i uh, nekako to je sve skupa dosta brzo išlo. Vidio sam da trebam prebaciti u, u, u višu brzinu i ovoga, onda sam obratio sam mu se direktno krenuo sam znači u svjedočenje u evangelizaciju. i i uh, mama mi je rekla sa strane znaš on ti već deset godina ne ide u crkva to je ono što nisam znao preko telefona to mi je tek rekla tamo to je bilo zapravo još dodatno, dodatni izazov tada i onda sam ja krenuo okrenuo sam priču nisam odmah na, na, navalio na, na molitvu za ozdravljenje nego sam mu rekao nešto što sam se isto moram priznati u tom trenutku iznenadio a mogu reći ime možda nas i gleda boga blagoslovio dragi brat, sad u gospodinu Uh, rekao sam mu, Mišo, uh, Isus te poziva da mu daš drugu šansu. Daj Isusu drugu šansu. U tom trenutku smo vjerojatno svi zaplakali i on i krenule su suze. I on kaže, ja vjerujem da vas Isus pozvao da mu ja dam drugu šansu. Ok, što ćemo sad napraviti? Uzeli smo Markovo evanđelje koje je prepuno ovoga ozdravljenja, čudese. Onda smo, da bi se prostor napunio duhom Božim, počeli smo čitati Markove evanđelje. I onda je Biblija išla od jednog do drugog. Čito je moj sin Fran, čitao sam ja, čito je čitala je njegova mama. I konačno čita Mišo i dolazi mjesto gdje kaže Isus ozdravi uze toga, zanimljivo. A on je uzeti, on ima dvije štake. Ne? I on čita zapravo svoje ozdravljenje. Onda smo krenuli u treću fazu. Čuj, jel bi se mi mogli pomoliti za tebe? Onako biblijski, da položimo svoje ruke na tebe, može, nema problema. I ovoga, onda je došla jedna proročka riječ pa gospodin je rekao, nijedna kosti se više nikada neće slomiti. Prošle tri godine nijedna kost mu se nije slomila. Haleluja, slava Isusom. I što je još zanimljivo, u jednom trenutku, nakon godinu i pol, kako je ostavio jednu štaku, pa je u stanu, on radi za HTV, radi nešto prevodi, pa onda ostavio i drugu. To je sad hrabrost, ne? I nešto se dogodilo jedan pao je na pod i ležao na leđima, neko vrijeme nije se mogao ni dići, onako kornjača, znaš, ono ne, I onda je došla mama, digla je, digla je prvoga, je, ono, kako kad se djeca rode, pa ono brojiš ili ima sve prste, znaš, je ono, zdravo, jel sve u redu. I onako, ruke, noge, jel mu se kost slomila, nije mu se jedna kost slomila. Aleluja, pljesak za gospodina našega. Ljudi, ja se koji puta stvarno iznenadim kako su stvari jednostavne. se slažete da su ovo, ove biblijske stvari, evanđelske su stvari toliko jednostavne. jel trebalo čekati 28 godina? Ja nemam pojma. Možda je, možda nije. Ali neko se treba pokrenuti. To je, to, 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 to biti neko od vas. To je, evo, recimo, moj sin. Pa, na, pa nešto se sigurno dogodilo kad je on vidio to zravljenje. Sigurno je to ostalo u njemu. Znači, ono, tu je bilo sad to što sam ja rekao, apostol, ko zna gdje i kako i kada će se to odraziti. Uh, govorit ću o kampanjskoj molitvi. To je jedna, ne znam koliko ste se susretali s tim pojmom. Jeste, niste, dajte mi dignite ruku. Jeste, ok. U, pa to je super. Ja volim kad je ovoga tema nova. To, je ovoga, to mi je onda super. Dakle, ja stvarno volim a ovo je povezano ovaj primjer je povezan jer je ta mama njegova zapravo ušla u jednu kampensku molitu. zapravo to je molitva ratnička molitva do istrebljenja gospodine neću se maknut dok me ne blagosloviš znači ako treba mjesec dana ako treba dva mjeseca ako treba e, deset godina ja ne znam ja ne znam, ova gospođa za svog sina molila preko deset godina da se nešto dogodi Znači, neumorno, bez obzira na okolnosti, da li su to te krhke kosti ovdje, ali je vjerovala da Bog može i da će Isus u jednom trenutku nešto učiniti. Učinio nešto prekrasno. Taj mladi čovjek, ja mi smo sad braća. Mi sjedimo, mi odemo na kavu, mi se družimo. Jedan put smo bili na kavi i kaže, Dražen, ali ti znaš da ja svako jutro radim 15 klekova? Ej, Wow, pa to je čudo. Za takve krhke kosti on radi 15 klekova. Možda sad već i na 30, ja nemam pojma. Da što, kako, kako, je, kako, je gospodin, kako je naš gospodin moćan? Samo trebamo učiniti svoj dio kao ono kod Jošuje, ti traš, kaže za obećani narod, ti, daj vam cijelu zemlju, ali ti moraš učiniti taj. Svako mjesto na koje stupi vaša noga bit će vaše ono što mi trebamo učiniti. Mi trebamo učiniti taj korak isto tako i u služenju. u služenju. Recimo da služimo pet ili ne znam, pet, pol godine, šest mjeseci, dvanest mjeseci i da ne vidimo plodove svoga rada. Što ćemo napraviti? što na što nas gospodin poziva recimo imaš poticaj da služiš u daru u, u, u daru, daru oslobađanja i ništa se ne događa pola godine ili godinu što bi mi trebali na, na nakon toga napraviti jel bi trebali i dalje ići u tom smjeru ili reći baciti koplju u šaši i reći očito ovo nije za mene Ko je za ovo prvo? Ići naprijed. Haleluja. Ići naprijed. Bez obzira doći će rezultati. Znate, niko ni, ni apostoli baš nisu imali odmah, ne znam, nešto. Nego to je raslo. Je, gospodin, koliko su oni u posvećenju rasli, toliko je, toliko je ovoga se i pomazanje ovoga se razvijalo. Dakle, kampanjska molitva. Dakle, ja stvarno vjerujem da je ovo molitva koja prodire kroz nebesa, da je to molitva koja možemo promijeniti Hrvatsko. Prije više godina, ne znam, mislim da je prošlo pet ili šest godina, gospodin mi je otkrio jedan sasvim novi koncept. Evo, ja to volim nazvati kampenska molitva vi ste razumijete talijanski ja ne znam ništa ali sam ovoga malo istraživao ta riječ kampanja dolazi iz talijanske i francuske riječi dakle korijen je tu a, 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 a znači pojačana vojna aktivnost ili vojni manevar pojačana vojna aktivnost ili vojni manevar dakle radi se o molitvi koja je sve samo a ne obična svakodnevna ustanjena dakle riječ je o pravom duhovnom ratovanju Uh, za duše koje su potrebi. Da vas pitam, da li molitva može biti ratovanje? Da li molitva može biti duhovno ratovanje? Mm. Što kaže u Efežanima Pavo 4.12? Kaže, pozdravlja vas Epafra, vaš zemljak, sluga Krista Isusa. On se uvijek što u molitvama? Bori za vas. Dakle, on se uvijek u molitvama bori za vas. Ne kaže samo moli se za vas, nego se moli, to mol u molitvama se bori za vas za što da se održite savršeni ispunjeni u posvimašnjoj volji Božjoj. Dakle, djelotvornost te kampanske molitve sam iskusio tako da sam osobno ja sam bio u potrebi. Dakle, Božja providnost prije nekih 5-6 godina povezala je nas petero ljudi. Dakle, inicijator je bila jedna sestra koja je vidjela brata koji je u, u, u muci, u nevolji, ima financijski problema propada mu firma neko vrijeme ga je nagovarala pa daj nazovi bušić ajmo se okupljati, tamo se zajedno moliti. tu se pridružila još jedna sestra i nakon nekog vremena on je ovoga na to pristao dakle okupili smo se jedanput jedan mjesečno jer ja smo iz različitih dijelova grada jedanput mjesečno slavili bi boga proveli smo lijepo vrijeme ovoga u zajedništvu i polagali ruke molili i onda smo krenuli molit za tog brata dogovorili smo se da ćemo se moliti mjesec dana za njega da ga bog izvuče iz te teške situacije Uh, što mislite da se dogodilo nešto nakon mjesec dana? Ko, ko, ko vjeruje da se nešto dogodilo? Blago vama, velika vjera, vjera vaša. Svaka vam čast, super, tako smo i mi mislili, ali znate što, nažalost nije se niš dogodilo. Dakle, mi smo molili, dogovorili smo se tako da taj brat bude pokriven molitvom, neću reći od jutra do mraka, ali svaki dan od svakoga od nas. Konkretno, to može biti, ne znam, prikažeš ga za vrijeme Euharistije, moliš znači, za vrijeme molitvenog skupa, ne znam, proglašavaš nešto iz Bože riječi, moliš u jezicima, na bilo koji način svako odlučio kako će molit, ne znam, sam konkretno proglašavao prosperitet, recimo, iz njega iz Bože riječi i tako. Međutim nakon mjesec dana nije se dogodilo ništa. Nismo se ponovo okupili i rekli smo što sad? Što sad? Što, jel nešto krivo radimo. Gospodin, je, gospodin nas je na neki način testirao, kušao nas je i, a osim toga veliki je problem, nekad kad je veliki problem nije ti dovoljno moliti samo mjesec dana. Onda smo se dogovorili idemo još mjesec dana, sada me pitate zašto taj broj 30 nema nikakve simbolike, samo zato što je to nekakav ciklus, neki komad, ozbiljan komad vremena, ništa, nema nikakve specijalne simbolike, ni biblijske ni ništa. Dakle molili smo ali stvarno vjerujem da nitko nije preskočio jedan jedini dan da nije molio za toga brata. Ponovno smo se našli znači nakon mjesec dana. Ukupno je trajala kampanja već dva mjeseca. Baš smo, nismo samo molili Boga, nego smo se u molitvama borili za njega. To je potpuno, je, ogromna je to razlika. Ogromna je razlika. Znači to znači, možda ćeš imati tih 10 minuta ili 15 minuta, pola sata, kad se baš samo moliš za njega, ali stari moj, ti ćeš se sjetiti njega, urezat će ti se on od jutra do mraka, ćeš se ti sjetiti njega 10-15 puta pa ćeš ga blagosloviti. Znači, samo od četvero ljudi on će biti izblagoslivljan uzduž i popreko. A ako ćemo stvarno to raditi zdušno. Ponovno smo se našli, pitamo kako je veli stvari su se pokrenule sa mrtve točke. Uglavno, da sad skratim priču, imaju oni dalje svoje borbe, ali je ovoga, Bog mu je rekao da ode raditi u jednu drugu zemlju i tamo ga je ekstra financijski blagoslovio. on je slušao Boži glas i otišao u jednu drugu zemlju, zaposlio je, ne znam, 30-40 ljudi i tamo je uspio. Uskoro će se vratiti nazad u Hrvatsku, riješit će sve svoje probleme i eto, čak će se vratiti s nekim novcima nazad. Dakle, neće više biti onako, onako kako je bilo nekad. Dakle, riješiti svoje dugove, riješiti svoje leasinge i šta ja znam. Međutim, kad smo završili molitu za njega, onda, onda, sam ja, ne znam, ja mislim da je neko drugi pitao, ali imaš ti problema? A neko je rekao, jo, još koliko, ne? Onda rekao, imaš ti problema, jo, još koliko. A Bušić, imate vi problema, jo, još koliko. Ne. I to ti je uzorak. Od petero, šestero ljudi u Hrvatskoj kad se nađu na kupu, svi imaju problema. To, to je Hrvatska, ne? Znači, ne moraš ni pitat nekoga ili imaš problema. Dakle, ja ne, ne govorim ja sad o nekim problema s kojima se mi možemo nositi. Nego ja govorim o problemima koji su takvi da te sateru. sa teru. Da te, to su problemi s kojima se ti više jednostavno ne možeš ovoga nositi. Ja sam se zapravo, kad smo prošli tu kampanju prije 5-6 godina prvu, onda sam se sjetio one scene, vi ćete znati o čemu je riječ u Marku 2.1-12, kad ona četvorica nose jednoga u nosici do Isusa. Ja sam tad shvatio, pa čovječe, mi smo to radili. Pa to je bilo to. Dva mjeseca i jedan bio u nosici, pa onda je svako od nas bio po mjesec. I na koncu, na kraju, kada je ta spontana kampanja od pet mjeseci završila, svi smo bili blagoslovljeni. Ja mogu reći, sam nije sad važno na kojem području, ali stvarno me je Bog iznenadio. Kristinu je Bog iznenadio s jednim novim postom, neko, neko novo pre, prekrasno radno mjesto. Mi smo molili, ne znam, i ranije nekakvih devet mjeseci još pojačano i Bog je dao. Dakle, Uh, sjet, sjetio sam se i dan danas ovoga, razmišljam na taj način. Da je to upravo ono što mi trebamo raditi. Ja ne znam, sjećate se svi te scene. Četvorica nosi jednoga u nosici. Sjećate se toga. Ja ne znam, ovoga, evo ja ću vam biti iskren. Prije ove kampanje kako sam ja razmišljao, uh, koliko su ga oni nosili. Razmišljao sam od prilike. Šta vi mislite, koliko su ga nosili? Jesu ga nosili 100 metara? Jesu ga nosili kilometar? Jesu ga nosili 50 km. U Bibliji ne piše ništa. Ni, ni, ništa ne piše tog tipa, ali ja moram priznati da sam nasio na, na, na jednu varku da su ga nosili možda dobrih 50 ili 100 metara. Kol, šta se, kad vi čitate, kako vam izgleda? Koliko su ga nosili? jel, jel piše, ne piše? A što vam se čini? Mislim, možda sad stupim, ali ovo je dosta važno. Šta ako su ga nosili 20 km, 50 km? Naravno, u ono vrijeme Isus se isto služio Facebookom, pa je najavljivo sve evangelizacije, jel da? Gdje će biti, ne? Pa su znali, znali su gdje će biti za mjesec dana. Ili možda za dva mjeseca izračunali su tim tempom, a frajer ima, ne znam, 150 kg. Sad zamislite da sam ja u nosici, ono, ko bude za mene molio, nek zna da će da mu biti malo teži, ne? I ovoga, moguće da su ga nosili mjesec dana, nigdje ne piše. Meni je došlo to, pa moguće stvarno da mi radimo upravo ovu stvar. Dakle, da nosimo, nosimo dok ga ne donesemo do Isusa. Znači sa puno vjere, ali i sa puno čega? Ljubavi, sa puno vjere, sa puno ljubavi i vjerujemo znači da će Isus nešto učiniti, da nije bilo njihove vjere, da nije bilo njihove ljubavi jel bi ga Isus izliječio. Ne bi znači koliko smo važni pazite koliko smo mi važni jedni drugima nema ozdravljenja tu i tamo na daljinu fljas ovo imamo i takva iskustva ono molimo za ne znam nekoga 4000 km dalje boga dotakne sjećam se jedanput sam imao poticaj jel, jel imate inače znači ovo je jedna proširena zagovorna molitva. svi ste u zagovornoj molitvi, jel tako svi molite zagovornom molitvom. jel vam se nekad dogodilo da vam gospodin da, da vam podigne neko ime neku, ne, neki lik koji vam je možda čak i antipatičan a da vi molite za njega Gospodin kaže moli za njega. Sjećam se, meni je ono ovoga prije par godina duše sveti za koga. Evo, ove mojih 15 minuta zagovorne molitve za koga. treba, još nisam rekao molit, on već kaže za Milanovića. Pa kud baš za Milanovića? Pa dobro za Milanovića. Onda, drugo jutro za koga treba Milanović. Znaš, pa možda, mislim, šta on ne treba molitve? Ali kušte u nama kak se, kak se mi bunimo protiv toga, ne? Onda kasnije kad sam riješio Milanovića, rekao sam bože ili ga obrati ili ga makni. pa eto maknu ga, je. Okay. ovoga onda za koga sad treba za Mesića, pa kud za Mesića, čovje, šta je ovo? Jel sigurno neš krivo dobijam neke koordinate? Opet, ne znam, pet mjeseci za mjesto, ne znam, nevjerojatno. Ali Bog to hoće, pa jesi ga pitao za kog treba. Ono ti skočiti ti ovak lik. Ili ne znam, prije 10-12 godina za kog treba moliti ono Denis Rodman. Čovječe, od on? E, od kud Denis Rodman u molitvi? Znate e, njega, istetoviran, znaš? Snav... Eto ovoga, urban, ne, I sad... Šta nje, Zašto za njega? Daj nekog normalnog ne, pa kako, tko je uopće normal, tko je normalan bez Boga, nemaš takvoga? Znači samo je pitanje koji je stupanj nenormale, ne. A pitanje je šta je njemu u srcu? Ja molim, molim ja tri mjeseca za Denisa Rodmana i ovoga, osvane uh, naslovu u novinama Denis Rodman već tri mjeseca čita Bibliju, aleluja. Živa istina, ljudi, od početka te kampanje, znači do kraja, već sam se malo umorio i evo ti skoči da to hrabri. Ja ne znam gdje je njegovo srce, šta on sad radi, kako on živi, ja nemam pojma, ali zanimljivo da se kampanja potrefila, znači, sa tim, ovoga, sa tim izvješćem u novinama. Denis Rodman, tri mjeseca čita Božju riječ. Ok, dobro ljudi, uh, <kuh> da li ste u ovom primjeru primijetili? da su četvorica nosila jednoga. To znači da ga nije nosilo 50 ljudi, nije ga nosilo 100 ljudi. Četvero može učiniti sjajnu stvar. Osim toga, Isus je rekao, gdje su koliko? Dvojica ili trojica? Znači, mi smo bili u duhu, čak se nismo, nismo svaki dan bili skupa, čak smo samo jedanput ali smo bili okupljeni oko iste ideje, oko istog brata, odnosno oni kasnije oko nas koji smo bili u nevolji i u problemima. I vidite, gospodin je ovoga činio čudesne stvari. Ok, nakon nove kampanje, mi smo shvatili da nam je Bog dao alat. Položio nam je alat u ruke. Šta šta sad s tim alatom? Hoćeš ga ostaviti u, u šupi i nećeš ga koristiti. Ne, Bog ti je dao alat, moraš ga koristiti sad. I mi smo počeli pričati o tome. Počeli smo ovoga, tako raditi neke te radionice, susrete po raznim zajednicama. Vrlo često mi je došla na temu ova ovoga, tema kampanjska molitva. Mislim da to nikad nismo snimili, tako da mi je drago da ovo ide sada. Um, bio je jedan slučaj prije možda četiri godine. Sad smo već bili prilično ohrabreni. Ja, brati Sesveta, upoznali smo se na jednoj tribini. Prišao mi je iza toga i rekao je, Bušiće, mi bi se htjeli kao bračni par s vama upoznat, malo se družiti s vama, super, može. Vrlo brzo smo bili pozvani kod njih u njihov stan na kavu, na druženje i tako. I sad ovoga... Odmah je to nekako, odmah, je, odmah sam uočio gdje sam došao. Znači čovjek, muž i žena žive sa šestero djece u 50 ili 60 maksimalno kvadrata. I još imaju dijete sa posebnim potrebama. Užasno mi je bilo teško na toj kavi jer sam vidio gdje su, šta su, u nekakvim skromnim uvjetima i stalo mi se to vrtilo po glavi, vrtilo mi se po glavi. I sad ispraća on nas, ispraća nas van, mi krećemo kući i meni se vrti nešto, vrti, vrti. sad si mislim, znate, da li da mu šta kažem, ne bih htio ništa reći po ljudski i onda iz mene izađe rečenica, dragi, ne moram reći ime, brate, gospodin, ne želi da živite u ovakvim uvjetima. Da vas pitam iskreno, jel bi, jel, bi ovoga, jel bi vi rekli to nekome? Ja ne bi to rekao. Da budem iskren, ja to ne bih rekao. Ali je nešto bilo jače od mene. Većina nas to vjerojatno ne bi rekla, jel da? Jer petljaš se u neku intimu, ne? Međutim, kad dođe Božja riječ, kao što je bilo kod miše, tako i ovdje je bilo, to je bilo jednostavno je bilo jače. Pa mislim si, dobro, nek se naljuti, ali bolje ako je ovo proročka riječ. Bolje da izađe van, pa ćemo vidjeti šta će Bog napraviti po toj riječi. I za divno čudo, znate kako je lijepo čovjek reagirao? Rekao je, Dražen, ja vjerujem da to nije Božja volja. Ali veli, šta se događa? Mi kad god se želimo pokrenuti, mi se uvijek posvađamo. Duh svađe dođe, ne mogu se pokrenuti. Veli, mi trebamo skupiti papire, mi čak znamo da imamo osnovu da dobijemo gradski stan, ali mi ne možemo tri godine skupiti papire. Ja kažem, ajmo, ajmo ovoga organizirati kampanju za vas. Evo, mi ćemo moliti, znači, Kristina ja, da još dva bračna para, organizirali su jedan bračni par u Vukovaru, jedan par u Sestitama, nikad se nismo našli skupa, ali smo se dogovorili da ćemo od jednog dana u mjesecu, narednih mjesec dana, moliti za njih i Šta mislite, je li se u tih mjesec dana što dogodilo? Da vidimo, jel ko vjeruje da se nešto dogodilo? E sad sam, sad sam vas prevario s onim prethodnim prigodom. Ok, evo mali zez, ali nešto se dogodilo. Skupili su papire, aleluja. Ej. I sad kužiš, idu oni odnije te papire, znaš. Međutim, prošlo je 3-4 mjeseca, njihovi papiri su dole, oni zadnji. A, ispod, a iznad njih i gore imaš 450 predmeta. Kad će oni doći na red za 25 godina, vjerojatno. ne? Ja kažem, ajmo opet kampanju, ali sad morate, sad i vi morate moliti. Vi kao obitelj, okupi ekipu, šestero djece, idemo molit, idemo zdušno moliti da, da, da Bog nešto napravi. Uglavnom, odredili smo novih 30 dana, Znate što se dogodilo 30. dan? Pozvali su ih iz gradskog poglavarstva i rekli dođite po ključe od svog novog stana. <laughs> Aleluja! Ljudi, ovo radi. Ovo je provjereno. Ja ne znam, nekad treba mjesec, nekad treba dva mjeseca, nekad treba možda deset godina, ali Bog će nagraditi tu našu upornost. Je se slažemo? Imate to iskustvo. Ja vidite sad ovo malo, niste baš puno vas, nije diglo ruku da, ovoga, da ste molili kampajsku molitu, a zapravo sad vidite da jeste, jel da? Sad vidite da ste na neki način, možda nije toliko trajala, možda je bila kraća. Hoćete još koji primjer? Moja duhovna kćer, dakle osoba koja je u jednom trenutku digla ruke od života, digla ruke od sebe, četiri diagnoze, četiri operacije ju čekaju i rekla je, dražni, iskreno želim umreti, ovo više nije život. Ne želim više živjeti ovako. I ovoga, naravno da sam morao nešto poduzeti jer se ona obratila preko mene tamo iz starog onog kvarta Gajnica gdje sam živio. Rekao sam ovako ćemo napraviti. Ajmo mi organizirati lijepo kampanju i mislim si ja pa dobro za što ja imam taj Facebook? Čemu koristi taj Facebook? Ajmo raditi akciju preko Facebooka. I rekao sam gospodine molim te ja ću reći o čemu se radi, nisam opisivo, ne znam, oni samo su znali ime, nisu znali ni prezime. Gospodine, ja te molim da, na, da mi daš sto ljudi koji će svaki dan molit za tu sestru. E sad možda će neko reći zašto sto ljudi, ovdje je bilo četiri, pa je bilo dovoljno. Ne znam, nekako mi se činilo da je situacija stvarno jako delikatna. Nekako mi se činilo da je trebalo malo više volitelja, tim više jer je ona jedna trpeća duša koja je često molila za druge zagovorne molitve. Pa je zaslužila. Zašto ne bi bilo više ljudi? Ok, Objasnio sam ljudima preko Facebooka o čemu se radi, molio sam samo neka mi se jave oni koji će iskreno svaki dan bez preskakanja moliti za tu sestru dakle, koja je na umoru. Znate koliko mi se ljudi javilo? Javilo mi se 250 ljudi. Aleluja. Dakle, ja sam rekao, opet sam objavio jedan post rekao sam o, daj, dajte samo oni koji, uglavnom niko nije ovoga otpao tih, pretpostavljam da nije, uglavnom... A, Prvi mjesec uh, je ovoga, oti, otišla na operaciju. Drugi mjesec spontano mi se javilo 150 ljudi. Jel treba moliti za Irenu? Ja sam rekao molite za Irenu ako želite. Jedan brat iz Subotice ovoga, me... Ja ne znam, mislim još sad na nazvat, pa pitat kako je Elvira. Ja kažem Elvira je super, ali nije Elvira nego Irena. I onda me nazove ponovo ili pošalje messenger kako je Elvira. Rekao, Elvira je super, ali ni Elvira nego Irena. Ne. Tako da je čovjek prekrstio, ne znam zbog čega, ali Elvira je stvarno dobro. Ne. Ovoga. Sad pazite šta se događa. Ona čeka sve te silne pretrage jer mora proći te četiri operacije. Sjedi pored neke ženice ovoga, na tom pregledu nekom i onako riječ po riječ kao jo, mi živimo u stanu, a tako bi htjeli rado na selu. A ženica pored nje kaže, pa ja živim na selu, a tako rado bih u gradu. A inače, oni su imali želju otići na selo. I opet je tu bilo jedno prošlost da moraju otići iz tog stana. Neću vam sad objašnjavati, uopće to sad nije važno, nisu važni razlozi. I uglavnom da skratim priču, riječ po riječ. Oni se dogovore da oni zamijene stan koji je prilično derutan za kuću koja je prilično obnovljena. Što nema logike, jel da? Ali u Bogu to ima logike. Kužite? I ovoga sad oni stanu ženice odgovarati. Pa znate, to vam je na osmom katu, nekad lift i ne radi. Žena kaže, nema veze, može. Onda kaže, znate, imate pogled na Jakuševac. Znate što je Jakuševac, ne? Pa veli, to vam nekad dolaze, neugod... nema veze. Onda veli lift kad dođe na osmi kat, strese se cijela zgrada, nema veze. Onda, znate, u Novom Zagrebu vam nije baš voda naj, najpitkija, ne? Ma veli, žena, nema veze, ne? Eto kad Bog radi. Uglavnom da skratim priču. Čenđali oni vin, vin, nikom ništa. Oni dobili ono što su. Znači dobili su više u toj kampanji. Muž je dobio posao vrlo blizu tamo u kvartu. Čak i ona nekakve epizodne poslove. Žena je. Jel živa? Naravno da je živa. Jes da ju je čekaju još neke operacije. Još ćemo mi moliti za njih ako bude trebalo. Ali Bog se proslavio. Aleluja. Aleluja. Ajmo jedan pljesak za Isusa. Aleluja. Naš Bog jest Bog čega? zajedništva jel tako otac i sin i duh sveti isto tako vole naše zajedništvo jel tako dakle naročito kad se okupljamo za nekoga u ljubavi koji je u potrebi i to bog voli otac sin i duh sveti to vole i blagoslivljaju to zajedništvo dakle ja sam osobno uvjeren da na ovakav način možemo umrežiti sve ljude dobre volje koji su željni iskusiti snagu molitve i Božu silu koja dolazi po molitvi kad molimo jedni za druge. Dakle, mi možemo, ako želimo, umrežiti sve ljude u Hrvatskoj na ovakav način. Barem nekada. Ne moramo sad istovremeno svi početi kampanju. Daj Bože da ovakve kampanje idu od sada pa do, ne znam, narednih deset godina. Jer mi možemo na takav način iskorijeniti mnogo toga lošeg u životu Bože djece. Tko je za to? Ko vjeruje da se... Znači, vjerujemo da na takav način možemo iskorijeniti puno loših stvari u životu Bože djece. Ok. Ako ste i sami u potrebi, ako vidite da prolazi vrijeme, a stvari se ne događaju, dobro razmislite, hoćete li ostati u ovome u čemu ste sada, ili ćete zatražiti pomoć braće i sestara. Znate kako je priroda zla? Priroda zla ti je kao pitbull. On te ugrize i ne pušta. Nema šanse. Znači zlo ne posustaje, vrijeme ne liječi sve rane i vrijeme prolazi pa će proći neke boli nutarnja, nutarnje nekakve traume, ne znam što. Neće proći jer je priroda zla da mora doći nešto ili netko jači od tog zla, da ga slomi sveže, da ga nabije i da on ode iz tog života. Dakle, to je priroda zla. Moramo pozat gospodina očito puno više u naše živote i to ne, nekad si sam nemoćan što ono kaže naš narod kad kola zapadnu u blato jer možeš sam izvući. Ne možeš i pa uopće ti dati takvu situaciju. E, ne bojši meni, bez obzira što smo kak ti prošli neki put, Znaš, prošli smo neki put, pa i služimo drugima i tako dalje. Ali ćemo biti u situaciji i Bog će nas namjerno, pod navodnicima, kako bih rekao, onesposobiti da mi možemo Napraviti neke stvari sami. Zbog čega? Zato što gospodin želi vidjeti naše slomljeno srce, gospodin želi vidjeti naše ponizno srce koje je toliko ugodno Bogu našemu. Znači, poniznost je kad ti kažeš čovječe ja sam ne mogu. Jel to poniznost jel je? Poniznost je kažeš ja ne mogu, pa nazoveš brata i sestru, pak treba sto ljudi nazovi. Je je? Stvarno je frka. Jel koji puta kad imate neki problem, <laughs> nije samo kad idete kod zubara, nego znaš, ono moli se u toliko i toliko, moli se u tom i tom razdoblju. Svi to radimo, jel tako? A neka trebamo možda uzeti malo ozbiljniji komad vremena. Ljudi, ja kažem, ajmo na posao, ajmo zapaliti Hrvatsku. Jeste za to? Da zapalimo Hrvatsku. Ajmo krenuti od nas samih. Ajmo vidjeti koje su to stvari s kojima se bakćemo već, već stotine godina i one nikako da prođu. Neko će reći križ dobro trebamo razlikovati križ od nekakvih patnji, od nekakvih ne znam čega. Znate, križ ja mogu razumjeti da je neko odluči biti misionar, odu u Afriku i dobiti tamo malariju. I razumijem da je ta vrsta bolesti križ. To razumijem. jer se slažemo s tim. Ali, kad ti ločeš 30 godine, dobiješ cirozu jetre, onda to ne možeš proglasiti križem. To ti je prokletstvo koje si sam na sebe zazvao. A takvih proklestava ima, koje, koje dolaze i po, po precima, i po našim glupostima, i po našim grijesima, ne znam koliko ima. Pa Isus je došao, kako kažu prvo Ivanoj, zašto? Da iscijeli, pardon, došao je zato da uništi dijelo Sotone. Da uništi dijelo Sotone. Pa a mi kažemo, eto, ono križ je. Pa Isus kaže, pa šta sam ja došao onda? Pa daj razliku i križ. Križ je ono što te snađe kad nasljeduješ Isusa Krista. Pa što te snađe, jel da? Ali kolike stvari smo mi sebe nasljedovali, krenuli krivim putem, otešli u provali i onda proglasili križ. Ma daj molim te čovječe. Ali nema veze, Isus želi i to uništiti, jel tako? Isus je došao i to uništiti. Ok, dobro, ovoga... Moramo shvatiti, da je kršćanstvo zapravo bojna bitka. Do tog, do tog ne, dok to ne shvatimo, ne znam, stvarno smo onda na početku. Dakle, a što je središte te bojne bitke? Molitva. Recimo zajedno molitva. Središte, znači te bitke je što? Molitva. Još jedanput, put. Molitva naročito i osobna molitva. I zajedničke molitve. A džaba ti je i zajedničke molitve ako ti nemaš osobnu molitvu. Jedan put sam došao na jedan skup, naš karizmatski skup u Zagrebu i ovoga, to nikad u životu nisam doživio. Dakle, htio sam započeti službu. To je bio takav metež. Nešto zuje, hodaju. Ja ono, e, ljudi, hoćemo početi. Oni nešto između sebe, neki žamor, neki nered. Jedan ulazi, izlazi, dođe frar, kaže ovo su neka jaja. Šta će mi tvoje jaja, čovjek? Ja rekao, daj nosi to van. Ali to je za nekoga, gdje da ja ostavim ja? Ma nemam pojma šta ja, ti si za luto, čovječe. Gledam, čovječe, takav, tak, tak, takav miks u dvorani gdje se toliko službi je bilo, toliko je natopljena, ne bi tu trebao nikak, nikakav demon ući. U jednom trenutku Bog mi pokazao, stvarno je bilo više demona nego ljudi. Vjerovali, ne, ja sam to rekao na glas. Ljudi, ovdje ima više demona nego nas. I onda sam pitao, ajte mi iskreno recite koliko vas se jutro pomolilo. Znate koliko je bilo ruku u zraku? Tri ruke u zraku. Ok. Pa eto, zašto su demoni? Dopustio si da te prati. Ko zna koliko si ih dofurao ovdje? i nekih još čudaka je došlo. On sam zamolio gitaristu da malo nešto si rucka. On sam molio za oslobođenje I ljudi i prostora. I onda sam rekao, aj sad provedite pet minuta, napravite svoju jutarnju molitu, pa makar bila u sedam na večer. Što je katastrofa, al tako? Daj se susretni sa svojim Bogom, daj odagnajte I onda, znaš, malo po malo ti duhići i nekakvi, sam po malo. Ja kažem neka daj otvorite vrat. Ovo je super, sviđa mi se. Tam nek, ne, nek idu. Ne. Paljevina, ajde, ekipa van. Ne. Dobro, ovoga, konkretno recimo, već sam rekao kako to može izgledati, samo da još ponovim. Znači, odredite si datum i stavite nekoga u nosiljku. Nek se sam ili sam ti javi nekome, čuj, ja sam za nosiljku. Už za mjesec dana ćemo staviti tebe. Ne? Pa, ćemo se tak, pa će kampanja trajati ne znam koliko, 4, 5, 6, 12 mjeseci, ne znam koliko. Ja vas ljudi uvjeravam da ćete se iznenaditi kakvi su rezultati. Zato što je Bog dobar. Zašto Bog čini predivne stvari? Zašto Bog danas liječi? Zato što je što? Ljubav. Ne imaš drugog odgovora. Bog je ljubav, pa Bog želi usrećiti svoju djecu. Došao sam zato da imate život kakav? Da imate Život u izobilju. E, vidite, ja nemam vikendicu tu negdje u Istri, još uvijek. <laughs> Niste to krivo, ljudi. To je glupa, skužite. To nije to. Mjera Božeg blagoslova je nešto sasvim drugo nego što mi mislimo. Ali da ćemo oskudjevati, da bi trebali oskudjevati, to sigurno nije mjera Božeg blagoslova. A daš imati vikendicu na moru, pa to ti, brate, i ne treba. Jedan put sam molio za kombi, molio godinu dana za kombi. Bože, daj kombi, daj kombi. Onda sam počeo zahvaljivati, gospodine, hvala ti za kombi i nazovem me vrlo brzo lik i kaže e, dražen, imam, imam jedan kombi za tebe ali ja sam ga zgrabio vozio ga tripet godine i kasnije sam se pitao pa šta će mi uopće kombi kužiti <laughs> ne kužite ko malo, malo dijete ono ono Baciš se po, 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 po dućanu, daj mi autić, daj mi autić. ne. Ma da, gospodin, nekad je autić. Evo ti, evo ti autić da, da se malo razveseliš. Ali mislim, postoje puno važnije stvari za koje treba moliti. Dakle, desetak minuta za nekoga. Dogovorite se za mjesec dana, nađite se, pitajte. Mislim, ja ovo sve ne govorim samo vama da se razumijemo. shvaćate da, da nas tisuće ljudi gleda i da govorimo i njima. Da je ovo zapravo riječ za Hrvatsku na neki način, kao i Nebojšina i, i ovoga brata milana ko već oprosti brate isto znam da propovijedaš daniel e da slušam vas i, i blagoslove sam stvarno po vašim govorima evo znači ovoga, desetak minuta stavi čovjeka u nosiljku da li ste koji puta imali iskustvo da ste molili recimo zagovornu molicu konkretno u jezicima da ste počeli ovako a završili ovako A? jeste imali Zbog čega ste morali završiti dole na podu? Jer ste osjećali njihove terete. Ok. I nemojte si stavljati puno ljudi u nosljiku. Znate neka ga nosiš u rukama, krvarit će vam ruke. To je borba. Znate od tih mjesec dana, stavit ćeš ga malo tu gore, eh? isto će te boljeti. Znači ako, ako nisi prokrvario u tih mjesec dana nisi molio. Okay? Moraš na neki način prokrvariti. Zato čak i kad prođe jedna kampanja, uzmi si pol, ne znam, mjesec dana, dva mjeseca, uzmi si odmora, čoveče. Pa ne možeš biti stalno u bici, ko, ko vojnici na, na ovoga, znate, na, na ratištima. Jesu oni stalno u ratu? Pa nije ima vre, vre, vremena i odmora. Malo vidaju rane, malo se hrane, malo ne znam što, odmaraju, spavaju. Tako i vi isto. Tako i mi borci, ovoga, novozavjetni borci, imamo pravo isto tako i na odmor. Idemo sad vidjeti... Uh, kako su to radila naša starija braća u ranoj crkvi. Ja vam sad neću sve ovo čitati, stvarno je dugačak tekst, ali uglavnom sjetite se one situacije, kaže Herod je zlostavljao neke od crkve, mačem je pogubio Jakova, brata Ivanova i onda na koncu je bacio u tamnicu koga? Petra, Petra bacio u tamnicu. I sad, uh, Petar je bio tamo neko vrijeme i onda ga je, Anđeo ga je oslobodio, pro, uh, proveo ga je kroz četiri reda straža. Zna, zamislite vi koliko je to, kako, kako, su ti zatvorenici morali biti osigurani. Međutim, Mađu ga je proveo. Uglavnom, kad je došao tamo, znao je gdje se ekipa okuplja uh, i pokucao je što se dogodilo s onom uh, sluškinjom. Prepala se jedna. I otišla unutra, kaže Petar je. I šta su mu onda rekli? Rekli su joj, ti mahnitaš. Pazite, isto vremeno su molili za Petra, ali kad je Bog izveo čudo, onda su zapravo bili u nevjerici. Slično i takim mi, jel da? Ali ne bi trebali. Ako molimo i očekujemo čudo, onda bi trebali vjerovati da će stvarno Bog učiniti čuda I, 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 više od onoga što molimo. I ovoga, a, dakle, a zašto se to dogodilo? Ima dva prijevoda. Na jednom mjestu kaže to je zato što je crkva svesredno molila Boga. Kad se kaže svesredno, to znači svim srcem. To ti je to, to ti je kampanja. I nisu odredili tri dana, devet dana, trideset dana, nek dok se to ne dogodi. Svim srcem, a na jednom drugom mjestu, to jest u jednom drugom prijevodu kaže neprestano. Znači, stalno, stalno je Petar bio pokriven i uronjen u molitvu. To je važno. Ok. Dakle, jel se naša, jesu li se naša starija braća u gospodinu, jesu li se oni bavili kampanjskom molitvom? Jesu. Vidite, imate primjer ovdje. Ok. Idemo sad malo dalje. Jel vam ovo sjelo? Manje više je poznate su stvari. Rekao sam, bit će zericu malo učenja, više se dočanstva. Ok. Ovo mi isto jako nekako na srcu ovoga da kažem. Znači, još jedan razlog zašto bi se trebali barem povremeno okupljati u male molitvene grupe na zagovornu e, molitvu, Pa čak i onda kad nemamo problema, iako kao što smo već sad konstatirali, to je malo teže, jer smo uvijek barem u nekakvim problemima. Mislim da vas pitam, da li mi trebamo čekati vrijeme kad ćemo biti stvarno rasterećeni svih problema pa onda počet služiti Bogu. Hoće li to vrijeme ikad doći? Znači, ako čekamo da vratimo sve kredite, da, klinci klinici završe fakultete, da se zaposle, da ovo, da ovo, jedan brat što je rekao, jedan put sam čuo, kaže, ja kad ću imati milijun nečega, onda ću početi služiti gospodinu. A, zanimljivo, zaradio je. Al, eto, ne znam sad kako sa službom. Znaš, mislim, nisam baš siguran. Ne. Uvijek postoje izgovori znači isus je bio jedini zdrav mi smo bolesni a, Bog, a gospodin nas poziva da služimo dakle imamo nekakve neriješene situacije probleme manje veće gospodin nas poziva da mu služimo ako ništa drugo u zagovor ne moliti jedanput mi je iz kopra došla jedna, jedna gospođa zapravo cijel, cijela jedna obitelj mu žena i kćer ih je dovela ženi se nešto događalo neka mistična iskustva su joj se događala nije znala to protumačiti i tražila je da je to neko protumači. Mislim, ja nisam baš neki tumac nova, ali nije, niste toliko radili ni o snovima, nego baš u nekim vizijama i nekim doživljajima duhovnim. I sad žena mene pita što bi to bilo dražen? A meni je odmah odgovor. Ma, ma jasno ko dan, ono, ko da ti neko na ekranu ispiše, gospodin te poziva na tri do četiri sata molitve dnevno. Kad sam ja to izvalio, ja mislim da se žena skoro srušila sa stolice. Zamisli ti ovog luđaka. Ja prođem takav put i onda on meni kaže da se ja treba moliti 3 do 4 sata dnevno. Mislim, ko se moli 3 do 4 sata dnevno? Onaj ko dobije poziv za to, sve to što ti se događa, ja, ja tumačim da te Bog kroz to poziva upravo na što? Da moliš 3-4 sata dnevno. Na koncu, pa je jel to neki problem? Mislim, je jel to nešto, kako bih rekao, šta je s tim ovoga zapravo problematično? Da ti gospodin uputi tako lijepi poziv. Zamisli, moliti 3-4 sata ovoga dnevno. Jel li neko moli 3-4 sata, osim znam da ne bojiš? Je li neko još moli? A znate zbog čega? Zato što vjerojatno nemamo taj poziv. Ali što bi recimo učinili kada bi dobili taj poziv? Jel bi molili 3-4 sata? Ili barem 2 sata? Ili barem sat Ali zagovorne molitve? Ne one svoje osobne molitve, nego molitve za druge. Jel bi molili za ovoga? Ali možemo se ljudi ovoga odlučiti na neki način za nekakvih 15 minuta. Zagovorne molitve čak da nas nitko niti ne traži. Jel to teško? Ja mislim da to nije teško. I onda dođeš i pitaš, imaš svoju neku listu za koju moliš i još dodaš gospodine za koga još. Ja vam mogu reći ne, ovoga i svoje iskustvo da koji puta jedva čekam da dođe dio kad je zagovorna molica. Znate zbog čega? Jer ovoga, znate kako je gospodin rekao, tražite najprije kraljstvo Božje, a ostalo će vam se što? A mi najprije tražimo za svoje potrebe, a onda za kraljstvo što ostane. Najčešće je tako. Znači, gospodin hoće da se to promijeni, da se redoslijed promijeni. I ovoga, više puta sam imao osjećaj, doživljaj, blagoslov kako god hoćete, da se ništa nije događalo dok sam molio svoje stvari. Međutim, kad sam počeo moliti za druge ljude, e, dobio sam nekakvu spoznaju da Bog njih blagoslivlja tamo gdje oni jesu, ali da dio tog blagoslova prolazi kroz mene. I pazi, ako blagoslov prolazi kroz tebe do njega, ti si blagoslovljen. Ne moliš za sebe, umireš sebi. Znači, mogu si ti 15 minuta i za sebe moliti, ali najvjerojatnije ne bi se dogodilo ništa, ni za tebe, ni za nikog drugog. Vidite, to je Božja logika. Kako to Bog ovoga to Trebamo, Mislim, jednostavno trebamo pričati o tim stvarima. Sad da završim sa ovom ženom i konačno s kampanjskom molitvom, ovoga, imam ponovo seminar baš u njihovom gradu. Dođe žena i kaže, Dražen, ja, bih htio s nama na ručak. Jo kaže, može, sam trebam ekipi reći da oni odu svojim putem, ja idem kod vas. Ja sam, ja sam vidio to unaprijed šta će se dogoditi. Dakle, dogodilo se sljedeće. Žena mi je pričala isto iskustvo koje mi je pričala u Zagrebu. A ja onako režem šnicl kulerski i kažem, gospodin te poziva na 3-4 sata molitve dnevno. Nisam se dao smesta, ali ona je opet bila razočarana. Ja sam ju pitao, šta ti misliš da će se duh sveti predomisliti? Pa gospodin ti uputio predivan poziv. Trebaš čovječe biti zahvalan za to. Financijski, materijalno, obilato blagoslovljeni. Taman otišlo u mirovinu. Vremena koliko hoćeš. Ma predivna stvar kako ono kaže ovoga, to kod vas sam čuo a možda negdje drugdje kad pitali crnogorca koji bi ti htio biti životinja ne a on kaže zmija pa veli zašto pa veli ležiš a ideš ne a to ti je, a to ti je upravo to niš skoro ne radiš sjediš u svom dnevnom boravku uopće se ne mičeš od, o, ovoga, od, od kuće a radiš ogroman posao fenomenalan posao tako da, ovoga, ne znam, nemojte se iznenaditi ako neko dobije takav poziv, ali ajmo barem početi moliti. 5 minuta, 10 minuta, 15 minuta u zagovornoj molitvi provest. Bićemo silno blagosloveni. Kogod je to iskusio, može reći istu ovu stvar koju, ja, koju vam sad ja govorim. Ok, dakle, drugi razlog je znači, zašto bi barem ponekad trebali ići u te male molitvene zajednice je upravo zato da tražimo da se širi Božje kraljevstvo. To je isto jedna vrsta duhovnog umiranja. Sad ne molimo samo za sebe, nego provedemo neko vrijeme i tražimo da dođe Božje kraljevstvo. Dođi kraljevstvo tvoje. Dođi kraljevstvo tvoje. Naravno da kraljevstvo Bože ne dolazi samo po našim molitvama, nego i po dijelima našim, naročito evangelizacije, služba i tako dalje. Znači, jedno i drugo. Ali trebamo i moliti za to. Okay. E, želim nešto reći sada o ostatku. Vjerujem da vam je to jako dobro poznati pojam. U Bibliji se često puta ovoga spominje na više mjesta. Od knjige izlaska pa u Nehemiji pa sve tamo do otkrivenja. Dakle, ostatak. Koliko, koliko vam je poznat taj pojam? Samo malo je malo dignite. Uglavnom je. Znači kaže ovako. Ostatak je puk koji je unatoč nevoljama i progonima ostao u nekim okolnostima vjeran Bogu. To je ostatak. Vrijednost ostatka prema Bibliji je nevjerojatna. Kaže da nam Jahve nad vojskama ne ostavi ostatak, bili bismo kao što? Kao Sodoma, Gomora, Gomora slični. Strašno, ne? Kaže, dakle, možemo zaključiti da je to zapravo svojevrstan konzervans. Znači, od totalne propasti katalizator nečega novoga. Dakle, tako je bilo i u početcima crkve. I oni su i tad detektirali, kaže, i u sadašnje vrijeme postoji jedan ostatak izabran po milosti. Rimljanima 11.5. Zašto vam govorimo ovo? Zato što smo mi taj ostatak. Znate, nema nas u Hrvatskoj više od 15% koji prakticiraju svoju vjeru u raznim crkvama. Nema nas više. To znači da hrvatski narod nije kršćanski narod. Samo nominalno. Samo nominalno. Znači 87%. Ali koliko nas zaista prakticira vjeru, koliko ima osobnu molitku, koliko nas dolazi na nedeljnu euharistiju, koliko nas pristupa stolu gospodinu, koliko maksimalno 15%. To znači da smo mi ostatak, mi bi voljeli da je drugačije, ali nije. I mnogi će vam reći u crkvi, nije to tako. Ja sad ništa senzacionalno novo ne govorim. Možda ovo neće baš ti tako hrabro reći, ali to je zaista tako. E sad, što mi kao ostatak trebamo činiti? Dakle, mi trebamo moliti za ono što u vašim krugovima se često naziva duhovno probuđenje. Znači, da nas ne bude 15%, nego ako je moguće da kroz neko vrijeme dođemo na koliko? Ajmo doći na 30 i onda to više nismo, nije više ostatak. Pogledajte si u Koreji. Jel tamo ostatak? Čovječ imaju 40 tisuća takvih malih molitvenih zajednica samo u Seulu. me ne bojše, možda i više. Ja sam čuo za taj podatak. Znači dođeš u selu, razgovaraš na nekom trgu i slučajno ti pogled ode gore na osmi kat neke zgrade. Moguće je da ta, upravo tamo braća mole u tom trenutku. Toliko ih ima. A znate kak je to se počelo? Da vam sad ne pričam to probuđenje u Koreji, kak je to išlo. To su bivši budisti. Možda, možda je lakše budiste nego kršćane obratiti. Ja ne znam, mislim. Najvjerojatnije najver, je. Da. Uh, Oće ovo biti lagan posao? Šta mislite? Neće. Teško ćemo doći na 20%. Teško ćemo doći na 30%, jako teško, a do 50% koliko ih ima u Poljskoj, jako teško, ili 45%. 45% do 50% Poljaka prakticira svoju vjeru, to nije u Hrvatskoj. Mi bi htjeli reći da je tako, ali nije, daleko je od toga. Znači, koja je ovoga, koja je uloga, koja je funkcija ostatka, kao kad gledate u Izraelu, u jednom trenutku ostatak, ali kod nekog, kroz neko vrijeme taj ostatak je, je jače obrojčano i utjecajno i prerastavao je taj ostatak. Onda bi se opet odmetnuli od Jahve, onda bi ih opet Bog poslao neko progost, opet bi došle neke pošasti, šta ja znam, opet bi ostao samo ostatak, ali taj ostatak je uvijek bio kvasac. I isto tako i konzervans. Pazite, mi svi u ostatku. Nismo mi svi jednako jaki. Mi u ostatku imamo nekoga ko će možda sutra otpast jer je slab jer je razočaran. netko tako da će mi možemo sa ostatka od 15% posto doći na pet posto ja sam gore po, po, po sjevernim zemljama išao njemačka tam je pet Bel, posto belgiji nisam i Danskoj nisam ja sam čuo tamo je valjda dva posto pa to je ostatak ostataka pitaš se jel tu uopće ima iz čega onda nastati nešto no mi još uvijek mislim da se dosta dobro držimo od nas bi moglo biti nešto znate od nas bi moglo biti nešto dakle uh, posao je velik ali postoje tu opasnost jer ostatak nije povezan, nije složan i nemamo viziju jedinstvenu. Ok? I još moramo računati sa čim. Kad se nešto i pokrene, kao u Kolumbiji i Kaliju, sjećate se tog probuđenja, kako su napali, čak fizički su napali i, i nositelja probuđenja su ovoga likvidirali. Moramo biti, moramo biti spremni doslovno na sve. Pazite, u otkrivenju se spominja ostatak. Kaže, i raznjevi se zmaj na ženu, pa ode i zarati se s, s, s čim? S ostatkom njezina potomstva S onima što čuvaju Bože zapovjedi I drže svjedočanstvo Isusovo Dakle, moramo znati Kad se počnemo okupljati Kad počnemo ulaziti u te zagovorne molitve Kad počnemo ovoga osnivati te molitvene zajednice Znate, toga je bilo osamdesetih To krene i onda padne I onda opet krene, onda opet padne U Zagrebu je, mislim, ima sjajnih stvari Stvarno, probuđenje tamo među mladima Stvarno je na dijelu Ali recimo ovako, srednja dob, malo starija dob gotovo da nema šta za ponuditi. Znači, kak je Jongi čao, kak je on krenuo, Bog mu je rekao, kreni kućne molitvene zajednice. Ako je to prokušani recept, zašto to ne bi radili na koncu? To nije njegov recept, to je recept rane crkve isto. Bili su postojani u nauku apostolskom, u lomljenju kruha, u zajedništvu i u molitvama. Eto, to ti je koncept. Šta mi nema, nije on niš novo izmislio. Samo je bio vrijeran Božoj riječi i Bog ga je silno. Eto, koliko ga je zajednica od preko milijun ljudi. Zašto se to ne bi u, na, ovoga, u naše vrijeme događalo isto? U Hrvatskoj, u Istri, u Puli, zašto ne? To tra... Znate zašto se možda neće to dogoditi? Zato što smo komotni. Zato što nemamo vremena, zato što, kako kaže ono, u evanđelju moram kupiti vola, moram sahraniti ovoga, moram opet nekakvi izgovori. A šta ti je bolje nego raditi za, ovoga, za gospodina i gledati njegova djela. Pa šta ima ljepše od toga? I čak, znači, kad nastupi vrijeme suše, što mi trebamo činiti? Kad se nazovi, ništa ne događa. li ima vrijeme da Bog nešto ne radi? Da nešto nekad ne radi? Naravno da ne. Nama se to može činiti, našoj dinamici, jer bi mi htjeli da je brže, jer bi mi htjeli da ovako i onako. Međutim, Bog radi. I Bog radi i kad je sušan ovoga period. Dakle, eh, nastojte činiti dobro, znači i doći će plodovi, ako sada, kako kaže riječ, ne malakšemo. A mi, stalno, mi smo stalno hromi. Stalno jedna noga iza druge, stalno nešto, stalno... Ne znam ljudi, evo nadam se da ovoga nešto od ovoga je bilo poticajno. Nisam puno učio, uh, bilo je više svjedočanstava. Uh, prenosim vam pozdrave od mnogih koji poštuju vaš rad. Prenosim vam pozdrave od, od Hosane iz Bjelovara. Tako da znate, postoji jedna zajednica koja se isto tako zove. I ne bojši, ovoga ću ostaviti neke sitne poklončiće koje su mi, koje su mi oni poslali za vas. Uh, nije običajna pitanja, nisu, ne moram, nećemo ništa. Ajde, neko ostane ova riječ, neko ostane u našim srcima. Uh, nadam se i veselim se nekom skorijem susretu i hvala vam na gostoprimstvu. Hvala Nebojši još jedanput na povjerenju. Boži blagoslov sa svima. Je li ovo bila dobra riječ Božja? A? Izvrsna, bravo, to volim čuti. Ovaj... Koliki od vas ste spremni da uđete u, u kampanjsku molitvu? Ali iskreno. Hoćemo ući u kampanjsku molitvu za našu crkvu da nas Bog pohodi sa duhovnim probuđenjem. I uzmemo mjesec dana, onda ćemo vidjeti kuda dalje. Ne, ne mislim ja sad zbog toga, zbog naše zajednice. Mislim zbog toga što je Božja volja da njegova crkva bude duhovno probuđena i onda on kroz duhovno probuđenu crkvu zahvaća grad. Znači ako crkva spava, a dio zgrad, a dio okol, okolina naša i, i bližnji naši. Znači, ajmo krenuti odavlje. Probudi nas, ne sad ono probudi nas da tu urlamo, da se deremo, ne mislim u tom smislu, nego probuđenje na temelju pokajanja, da ljudi razumiju koliko smo daleko otišli, koliko smo zabrazdili u svoju konfornu zonu, koliko više nemamo vremena jedni za druge, ni za molitvu. Koliko je od vas bi volio ako dignu ruku da to bude znak pred Bogom da će ući u kampansku molitvu i da ćemo od današnjeg dana barem jedno kratko vrijeme, ne znam, 10-15 minuta ako može moliti za probuđenje u našoj zajednici. Amen. Da im ruke koliko je od vas. Ok, ok, i vi molite za nas. Ok, stvarno ovo je bila tako dobra riječ, ohrabrujuća. Evo pred nama je gospodnja večera, premda nije večer, ali znate da je euhoristija znači zahvalnost i mi stvarno želimo pristupiti stolu Gospodnjem sa, to je vrhunac naše službe, to je vrh svega ono. Mi stvarno kad gledamo ono, Isus je janje Božje je na prijestolju i da on nije na prijestolju, mi nikad ne bi mogli ući u svetinju nad svetinjama u taj novi život.